Evo, jedna od možda posljednjih preskonferencija u ovoj sjednici, ali jedna od prvih u kojoj predstavljamo zajedničke inicijative koje radimo u Hrvatskoj i koje ćemo gurati u Europskom parlamentu. Dakle, tema današnje preskonferencije jesu naši prijedlozi za unapređenje priuštivosti stanovanja i na razini Hrvatske i na razini Europske unije. I naše inicijative će predstaviti naš novi zastupnik koji mijenja Gordana Bosanca, a to je Marin Živković. Iskoristit ću ovu priliku da ga kratko i predstavim. Marin je politolog koji se dugi niz godina u civilnom društvu bavio temama zagovaranja prava mladih. Jednako tako, nakon toga radio je i u Ministarstvu regionalnih razvoja i EU fondova kao savjetnik, a sada posljednja njegova pozicija bila je u Uredu za ravnopravnost spolova, također dakle na mjestu savjetnika. Teme u kojima se specijalizirao i koje se dugi niz godina kao stručnjak bavi jesu upravo teme mladih, stanovanja i šire socijalne politike, tako da će evo Marin sigurno našem klubu donijeti itekako pojačanje u tim politikama, ali i naravno općenito u onim inicijativama koje naš klub ima. Želim se naravno ovom prilikom zahvaliti na vrlo kratkom, ali slatkom mandatu u Saboru Gordanu Bosancu, koji je, kao što znate, osvojio evropski mandat. On je od sad za tjedan dana postaje i službeno europarlamentarac. Međutim, mi smo iskoristili ovih mjesec dana da Gordan već unutar naše grupacije u Europskom parlamentu predstavi nama neke bitne inicijative i inicijative koje će on zapravo ispred nas, a unutar zelenih i zajedno naravno s drugim kolegama nositi u Europskom parlamentu, i upravo jedna od tih tema je stanovanje. Ali evo, prvo ću dati Marinu priliku da predstavi naše inicijative koje ćemo imati u Saboru u pogledu stanovanja.